在爱布里呢。Dobar večer i dobrodošli u Bulin, emisiju televizije Libertas u kojoj govorimo o boćanju. Večeras ćemo predstaviti boćarski klub Hidroelektranu Dubrovnik, jedan od onih dubrovačkih veterana u boćanju, a donosimo i sve rezultate dubrovačkih, župskih, konavolskih, županijskih boćara u proteklim danima vikenda. Ostanite uz Bulin. Na početku naše emisije Bulin, Luko Hendić nam donosi kao i obično sve rezultate naših boćara u proteklim danima. Bilo je puno zanimljivosti, bilo je puno aktivnosti. Luko, lijep pozdrav, s čime krećemo? Lijep pozdrav Davore, dobar dan, pozdrav tebi i svima koji nas gledaju putem TV Libertasa. Pa krenut ćemo sa završnicom županijskog kupa, dakle došli do završnice gdje smo eto dobili županijskog prvaka za 2023. godinu, to je boćarski klub Torcida Osvojnik. U završnici koja je odigrana u boćarskom dvorani u Putnikovići plasiralo se 8 ekipa. Nažalost, jedna ekipa nije došla na natjecanje, to je boćarski klub Rud. I veoma su bile zanimljive utakmice u četvrtfinalima. Torcida Osvojnik Orebić 13-1, Slivno Slaven 4-11, Sokol Mokošica 7-8 i boćarski klub Postranje Igron Ždrijeba prošlo u polufinale jer nisu imali protivnika, kao što sam rekao, boćarskog kluba Rud. U polufinalu Torcida Osvojnik Mokošica 13-0, Slaven Postranje 9-7 i u samom finalu Torcida Osvojnik Slaven 11-8, s tim da je u regularnom dijelu završilo 8-8 i u produženoj ruci Torcida je zasluženo osvojila titulu pobjednika kupa i oni će 14. 15. 10. sudjelovati na završnici Kupa Hrvatske koje će se odigrati u Vukovaru i Ceriću. Ja ću samo pročitati igrače koji su nastupili za pobjednika. To su Srećko Bajo, Stanko Matković, Božo Žmirak, Stjepo Memunić, Stjepo Njirić i Damir Milošević. Za drugo plasiranu ekipu Slavena igrali su Ivo Trković, Niko Sukno, Pero Šiša i Miho Bokarice. Dobro, to je što se kupa tiče. Imamo i ostale rezultate naših boćara. Pa imamo, iako smo strepili za vikend s obzirom na kišu koja je pala u subotu, eto jedna utakmica je igrana u subotu, ali smo baš zbog najave lošeg vremena utakmicu na grudi, evo konavolski dvoboj između domaćeg Slavena i gostujućeg Sokola, odigrali smo 2 ure prije, umjesto u 4 počeli smo u 2 popodne da bi stigli završiti prije kiše. Pa ćemo evo pročitati rezultate, a u nedjelju je bilo sve u redu, tako da smo uspjeli sve utakmice odigrati. Dakle, rezultati, druga Hrvatska boćarska liga, rezultati 4. kola, Slaven Sokol 20:4, Hvidra Gromača Rijeka 16:8, Torcida Osvojnik Omladinac 14:10, Mokošica Umčani 7-17 i Prut Postranje 6-18. Postranje, evo sad je jedina ekipa nakon 4 kola, 100%, 4 pobjede na vrhu, 12 bodova. Slijedi Rijeka sa 9, Prut isto ima 9, Slaven 6, Omladinac 6, Umčani 6, utakmicu manje, odigraće tu zaostalu preko ovoga tjedna. Torcida Osvojnik ima 6 bodova, Hvidra Gromača 3 i na začelju Sokol Mokošica trenutno bez bodova. Prva županijska boćarska liga. Tako je, prva županijska boćarska liga. 4. kolo, rezultati, Donji Brgat Montovjer na 12-10, Hidroelektrana Dubrovnik, Komola Combla 5-17, strelac je bio slobodan, Komola Combla je evo sa 100% učinak, 3 kola, 3 pobjede, prva sa 9 bodova, Donji Brgat kao drugoplasiran ima 6, strelac 4, Montovjer na 1 i Hidroelektrana trenutno bez boda. Liga Župa Konavle, druga županijska.
Tako je, druga županijska liga, skupina Dubrovnik, Župa Dubrovačka Konavle, odigrano četvrto kolo, rezultati, Konavle Uskoplje 14-2, Petka Zrinski 6-10, Pridvorje Brgat 10-6, Bosanka Obot 12-4. Ovdje će svakako biti zanimljivo, vodeća trojka, Bosanka je prva sa 9, drugo Konavle sa 9, Zrinski se probio na treće mjesto sa 7, Obod ima 6, Pridvor je 6, Brgat 4, Petka i Uskoplje sa po 3 boda. I što je sa našim Pelješćanima? Tako, Pelješćani su ovo krenuli sa prvim kolom, međutim, nažalost, baš zbog kiše, odnosno više su se, ono, ajmo reći, preventive odgodili unaprijed utakmice, tako da se u prvom kolu od tri utakmice odigrala jedna i to ona naravno koja se igrala u dvorani u Putnikoviću, dva kluba iz Putnikovićima, derbi i na kraju bez pobjednika Putniković Sveta na 8-8, dok su utakmice Ponikve Orebić i Duba Stonska Brijesta odgođene. Luko, vrlo kratko, turnir u Dubravci se nastavlja, odnosno ulazi pomalo u svoju završnicu. Pa eto taj, stvarno, evo mi smo kad smo krenuli smo odmah iza Velike Gospe i s obzirom na prijavu, rekordnu prijavu, nezapamćenu 64 para, računali smo da eto, ono, šali smo rekli da svi sveti ćemo završiti, igrat ćemo 3 mjeseca turnira, evo ja se nadam ovih par dana do kraja 9. da će biti dobro i da ćemo mi privesti kraju turnir. Dakle, već, sutra večer se igra posljednja grupa za uć među 8 najboljih, onda planiramo u srijedu i četvrtak odigrati te četvrtfinalne utakmice i vjerovatno petak ili eventualno taj ponedjeljak ćemo odigrati završnicu, odnosno polufinale i finale i eto turnir Dubravka, to je zadnji turnir tradicionalni ljetni koji se uvijek održava između Velike i Male Gospe, ali s obzirom ovu godinu na broj prijava tako je potrajalo malo duže, ali super, evo sve najbolje. Luko, hvala lijepa još jednom na suradnji u ovoj našoj emisiji Bulin, a jedan mali predah i potom donosimo zanimljivosti sa utakmice Boćarskog kluba Hidroelektrana Dubrovnik Komolac Ombla, pobjeda Riječana 15-7, vjerujem zanimljivi razgovor sa voditeljem Ivom Miletićem. Poštovani gledatelji Libertas televizije, evo imamo priliku razgovarati o jednom kultnom, velikom, zaista velikom istinskom klubu Dubrovnika, Dubrovačko-neretvanske županije, to je Boćarski klub Hidroelektrana. Nogometni klub Goški je osnovan 1919. 4 godine kasnije osnovan je vaterpolski klub Jug. Istina, Hidroelektrana Dubrovnik nije toliko stara, ali je jedna u svakom slučaju od najstarijih naših klubova koja je prošla sito i rešeto, koja je igrala najveće rangove natjecanja. Čovjek koji je jedan od osnivača, koji je bio predsjednik, koji je bio tajnik, koji je voditelj i koji je dan danas uspješni voćar je ovaj čovjek pored mene, Ivo Miletić. Gospodin Ivo, prije svega čestitam na dugotrajnosti i vašeg kluba. Hvala vam lijepo, dobar večer gledateljima televizije Libertas. Evo, kako ste sami rekli, Hidroelektrana Dubrovnik je boćarski klub koji ima jednu od najvećih tradicija na našim područjima ovdje cijele županije. Osnovana je daleke 1973. godine kao sindikalni klub Hidroelektrane Dubrovnik. Tad je bilo par ljudi koji su bili zanesenjaci s bočama, koji su se takmičili u Lapadu na ispodrašice. Klasične igre su samo bile četvorke, to su bila prva prvenstva. Od tada pa na ovamo cijelo vrijeme konstantno je Hidroelektrana, Bočarski klub Hidroelektrana rasla na način da smo iz godine u godinu napredovali u rangu natjecanja, tako da smo prošli kompletno sve rangove bivše i ove države, tako da smo znači, od sindikalnog kluba došli do prvoligaša koji smo se takmičili 7 godina kao prvoligaš. Puno je pravih igrača, velikih igrača prošlo kroz Bočarski klub Hidroelektrana. Ja vam sad odgustan nabrojio 5-6 igrača, ali se ne usudim to reći zato što ću nekoga preskočiti. Zato hvala svim ljudima koji su nam pomogli da se takmičimo i natječemo u svim ovim rangovima gdje smo i pokazali dosta i uspjeha. Bili smo mi puno puta i u vrhu prve savezne, ove bivše države lige. Zato neka me ispričaju svi kolege koji su prošli kroz klub. Svima njima hvala lijepa, pamtimo ih mi svih, ali
ne bi sad se usudio govoriti pojedinačno od nikome, zato što su nas svi zadužili sa svojim odnosom prema klubu i taj klub, zahvaljujući njima, takav i dalje kakav je. Jedan od velikih uspjeha, jedan, recimo da je to pogođeni Bunlin na drugoj crti, je izgradnja ove danas dvorane ovdje u Župi Dubračkoj u Srebrenome. Svet okolnosti je bio takav da se dogodilo da mi u Župi uspijemo izgraditi ovu dvoranu i treba naglasiti ne samo ovu dvoranu. Prije toga bili su tako zanesenjaka ljudi iz klubova drugi koji su egzistirali u Župi, konkretno Rijeka, Bočarski klub Rijeka koji je prvi izgradio svoju dvoranu u Mandaljeni, Bočarski klub Brgat koji je također izgradio sa dvije staze dvoranu na Brgatu, sve svojim radom, svojim trudom, znači igrači koji su radili na osiguranje uvjeta da se u tadašnjim rangovima moglo igrati u tim ligama koje su egzistirali tad. Konaljani nekako prednjače u ovom trenutku što se tiče bočarskih klubova, ali ne možete se ni posramiti sa brojem klubova u Župi Dubračkoj. A u nas je konstantno u Župi 5-6 klubova koji su u svim rangovima počeši bili, nismo mi jedini bili klub koji je takmičio se u prvoj lizi, bilo je tu još klubova iz Župe, konkretno Rijeka je bila prije nas u prvoj lizi, Brgat također, dakle ima zanesenjaka, ima entuzijasta, ljudi koji stvarno čine sve da u Župi boče ostanu tradicije i dalje kakve su bile kad smo kretali tih 70 godina, jedni i drugi itači koji sam nabrojio, konkretno Rijeka, Brgat, mi. Od svih ovih brojnih funkcija koje sam nabrojio da je odradio Ivo Miletić, koja vam je najdraža? Možda bočanje? Pa najdraža mi je kad sam ovdje na terenu, kad bacam boče, to mi je najdraže. Jer za klub egzistirati treba tu dosta stvari okolo koje se ne vidu. A ovdje se čovjek stvarno može zabaviti lijepo, pogotovo kad imate ovakvih krug ljudi, prijatelja kojima se razumijete, koji isto mislite u svemu, pa nekad se malo i počupamo na treninzima i na utakmicama, ali to sve ostane tu, ne izađe ništa iz dvorane. Mi ćemo i sad sjestiti, malo popričati, analizirati utakmicu, zabaviti se jednu uru robe prije nego idemo na razazdom. Ivo, 15-7, utakmica prve županijske lige, Komula Combla bolja ovdje u vas u dvorani. Kako ste zadovoljni igrom? Najprije čestitke kolegama, igračima i rukovodstvu cijelog bočarskog kluba Combla. Oni su stvarno od nas bili bolji, eto sam rezultat govori koliko su bili bolji od nas. Naš klub je sastavljen od igrača koji više od polovice nisu nikad imali tradiciju u bočanju. To su sve ljudi koji su ovdje stanovnici Župe i koji su pokazali volju da nam pomognu da egzistira klub i dalje. Dakle, ljudi koji nemaju tradiciju kao što smo mi imali da smo u bočama 40 ili više godina. Oni su svi počeli prije godinu dvije dana i ja mislim da je ovo uspjeh da mi uopće možemo se takmičiti i parirati klubovima iz prve županijske bočarske lige. Ivo, hvala lijepa na razgovoru, hvala lijepa na domaćinstvu i uživajmo zajedno u ovom prekrasnom sportu bočanju. Hvala lijepa i vama na dolasku u ovu dvoranu, dođite nam češće, bit će nam drago da se.